Među najinovativnije zemlje svijeta kao što su Švicarska, Švedska ili Sjedinjene Američke Države, Hrvatska se nije smjestila. Prema globalnom indeksu inovativnosti, Hrvatska se 2019. godine našla na 44. mjestu od ukupno 129 država svijeta koje su uključene u ovo istraživanje. No Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta upravo na poticanje inovativnosti stavlja sve veći naglasak. Projekti koje osmišljava Ministarstvo gospodarstva, koji u ovom trenutku jesu u opticaju ili su raspisani, su od preko milijarde kuna. Mi ćemo do kraja godine raspisati još dva natječaja vezana za nove inovativne ideje, nove inovativne proizvode, tako da ćemo do kraja godine imati natječaja u portfelju Ministarstva gospodarstva financiranih iz strukturnih fondova Europske unije negdje na razini od 2,2 milijarde kuna. Ove godine zato je formirano i Nacionalno inovacijsko vijeće u koje su uključena Ministarstva gospodarstva te znanosti i obrazovanja. Ciljevi vijeća su sljedeći. U hrvatsko poduzetništvo injektirati barem veći dio od u ovom trenutku identificiranih 5,8 milijardi inovacijskog potencijala, jednim dijelom na ovakav način iz strukturnih fondova Europske unije, ali mi smo u ovom trenutku već u potrazi za investitorima, ne samo u nama susjednim zemljama, dakle idemo u Izrael i u Njemačku, bili smo u Americi, Rusiji i Kini, idemo u Švedsku, Norvešku i Dansku, dakle sve one zemlje u kojima je inovacijska i inovativna filozofija prioritetna. Ugledanje na naprednije zemlje i učenje na njihovim primjerima, osim na podizanje razine inovativnosti, trebalo bi se preslikati i na gospodarstvo. Želimo takav modalitet financiranja prenesti na prostor Republike Hrvatske, a onda brojka od 1,4% ukupnog GDP-a investiranog u istraživanje i razvoj će biti puno veća. Gospodarski rast kroz ovakve projekte sa visokom dodanom vrijednosti puno veći, a cilj ovoga svega je i jedan od naših prioriteta, a to je godinu završiti konačno nakon dugog niza godina i sa pozitivnim trendovima u rastu industrijske proizvodnje. U Hrvatskoj su, kako su pokazala istraživanja, najslabije točke složenost pokretanja posla, suradnja gospodarstva i znanosti, ali i nedostupnost potrebnih tehnologija. Na rješavanju nekih od tih problema Ministarstvo gospodarstva već radi. Mi u ovom trenutku smo u završnoj fazi konstrukcije akcijskog plana za umanjenje i anuliranje jednog dijela neporeznih davanja. Treći u nizu akcijski plan koji se provodi glede administrativnog rasterećenja u 2020. godini dobit će jedan novi pristup. Dakle, mi više nećemo posegnuti u veliku lepezu mjera, već ćemo takozvanom SCM metodom izmjeriti najveća administrativna opterećenja i ući u proces ukidanja barem 20 najvećih administrativnih opterećenja. I tako barem djelomice olakšati poduzetnicima da se usmjere na inovativnost. Hoće li mjere polučiti rezultate, sljedeće godine ponovno će pokazati globalni indeks inovativnosti.